Dragom Isusovih stopa. Rođen u pekarovoj kući. Epizoda 3. Uobičajene predstave jaslica prikazuju sveti par koji je stigao ovamo u Betlehem i Isusa koji se rodio u spremištu ili staji mjesnog prenoćišta. Ali temeljito čitanje Lukinog izvještaja otkriva da se Isus nije rodio one noći kad je par stigao u Betlehem. Luka to bilježi na ovaj način. Dok su bili tamo, došlo je vrijeme da se dijete rodi, i ona je rodila svog prvorođenca, sina. Omotala ga je krpama i smjestila u jasle, jer za njih nije bilo mjesta u krčmi. Moramo pomljivo promatrati ono što Sveto pismo kaže, a što ne kaže, a zatim istražiti običaje i kulturu vremena, kako bismo odvojili istinu od mitova koji su se razvili oko toga događaja. Prvo što bismo trebali primijetiti jest da se to rođenje dogodilo ovdje u Betlehemu, čiji naziv znači kuća kruha ili pekarova kuća. Nije li važno to što se Isus, kruh života, rodi ovdje u kući kruha ili pekarovoj kući? Betlehem je bio drevni Davidov grad i grad njegovih predaka Boaza i Rute. Luka dalje kaže, dok su bili tamo, došlo je vrijeme da se dijete rodi. Luka ne kaže da je dijete rođeno one noći kad su putnici stigli ovamo u Betlehem, već daje naznaku da je to bilo kasnije. U uobičajenim predstavama Isusovog rođenja, Josip i Marija su stigli u Betlehem, a zbog popisa stanovništva su sva prenoćišta bila puna i oni su morali pronaći mjesto u nekakvom spremištu ili staji mjesne gostionice, gdje je kasnije te iste noći Marija rodila Isusa i gdje su se pojavili pastiri i mudraci. Dok su bili tamo, došlo je vrijeme da se dijete rodi, i ona je rodila svog prvorođenca, sina. Omotala ga je krpama i smjestila u jasle, jer za njih nije bilo mjesta u krčmi. Dok su bili tamo, Marijino vrijeme se završilo i ona je rodila. Sjetite se, Josipova je nakana bila otpustiti Mariju i rastati se od nje. Nakon što su stigli u Betlehem, Gospodnji anđeo mu se javio u snu i naredio mu da se oženi Marijom, očito ovdje u Betlehemu. Postoji jedan dio ovog izvještaja koji me je uvijek zbunjivao, jedan dio koji se ne uklapa u glasovito bliskoistočno gostoprimstvo. Ako je Josip imao obiteljske korijene ovdje u Betlehemu, zašto je onda uopće želio smještaj u mjesnom prenoćištu? Odrastao sam u američkoj saveznoj državi Floridi i često su nam za Božić dolazili u posjet rođaci sa sjevera, odnosno iz države Virginije. Imali smo mali, skromni dom, ali moja ujna, ujak i rođaci nikada nisu odsjeli u mjesnom motelu. Raširili bismo pokrivače i slamarice po podu i djeca su spavala zajedno, dok su ujna i ujak spavali u našim krevetima. Bili smo zajedno jer smo bili obitelj. Kako je bilo moguće da su Josip i Marija ušli u selo u kojem su imali rođake, a nisu imali gdje odsjesti? To nema nikakvog smisla. Kad su mudraci došli posjetiti Josipa, Mariju i Isusa, svakako je i njihova obitelj bila u kući. Matej to opisuje na sljedeći način. Došavši u kuću, vidješe dijete s njegovom majkom Marijom, padoše ničice i pokloniše mu se. Grčka riječ prevedena kao gostionica u Luki 2.7 je kataluma. Ova se riječ koristi u još dva retka u Novom Zavjetu, a oba se odnose na isti događaj, kad je Isus poslao dvojicu učenika da se pripreme za posljednju večeru. Uočite kako Luka koristi riječ kataluma i reci vlasniku kuće, učitelj pita, gdje je gostinska soba, kataluma, u kojoj mogu jesti pasku sa svojim učenicima?
Kad Luka opisuje dobrog Samarijanca, koji je doveo ranjenog čovjeka na putu prema Jerihonu, on za opis gostionice ne koristi grčku riječ kataluma, već upotrebljava riječ pandoheion. Budući da Luka koristi te dvije različite riječi, moramo pretpostaviti da mu je dobro poznato njihovo značenje, te da je vrlo određen kod biranja riječi kojom opisuje gdje je Isus rođen. Opisujući Isusovo rođenje, Luka ne upotrebljava uobičajenu riječ za svratište ili gostionicu, koju je koristio u izvještaju o dobrom Samarijancu. Umjesto toga on koristi izraz kataluma, kako bi opisao mjesto na kojem Marija nije imala mjesta da rodi Isusa. To je ista riječ kojom je opisivao sobu u kojoj su se učenici trebali pripremati za posljednju večeru, gostinsku sobu ili gornju sobu. This certainly makes more sense when read against the culture of the day. Ovo zasigurno ima više smisla kad se čita u kontekstu ondašnje kulture. Josip i Marija su stigli ovamo u malo betlehemsko selo prepuno ljudi koji su dolazili na popis stanovništva. Oni su došli u kuću svojih rođaka i otišli u sobu za goste ili u gornju sobu s ostalim rođacima. When the time came for the delivery of the baby, they go down to the lower level or kad je došlo vrijeme za porođaj djeteta, spustili su se u nižu prostoriju ili u stražnju sobu toga doma, gdje su imali više privatnosti. Babice su očistile to mjesto i Marija je rodila dječaka kojega su oprali u vodi, zamotali u laneno platno i stavili u jasle. Ovaj dio Judeje je zapravo krečnjački greben, gdje su se ljudi obično počinjali kućiti u špilji. Kako su napredovali, izgradili bi dom ispred ili na vrhu te svoje špilje. Potom bi se takva špilja koristila kao prostor za stoku i za skladištenje. Životinje bi se noću vodile u takav dom iz dvaju razloga, zbog zaštite i topline. U tom domu s gostinskom sobom čini se da su životinje dovedene u donju razinu doma. Budući da je Betlehem sagrađen na krečnjačkom grebenu, te drveće na ovom području ima vrlo malo, jasle su najvjerojatnije bile uklesane u kameni pod. Dakle, nakon što je djevica Marija rodila Isusa, oprali su ga, zamotali u platno i stavili u kameni krevetić da spava. Nije li nevjerojatno kako Isusovo rođenje nagovješta njegovu smrt? Još će jednom njegovo tijelo biti okupano, zamotano u platno i stavljeno u kameni krevet. Betlehem se nalazi samo 8 km južno od Jeruzalema. Došli smo ovamo na trg Manger, središte života modernog arapskog grada. Ovo je nevjerojatna crkva Isusovog rođenja koju je sagradio Konstantin u 4. stoljeću, nakon što je ovamo došla njegova majka Helena kako bi istražila mjesto na kojem se navodno rodio Isus. Crkva je sagrađena nad drevnom špiljom koja je doista bila nastanjena u 1. i 2. stoljeću. Iako se u evanđeljima ne spominje da se Isus rodio u špilji, to je postala tradicija od 2. stoljeća. Nakon što je Hadrian protirao Židove iz toga područja zbog pobune Bar Kohbe, ono je postalo središte kultnog štovanja Adonisa. Smatralo se da je Adonis, poznati kao Tamuz, ubijen, zakopan u zemlju, te je u proljeće oživio. To kultno središte bilo je smješteno ovdje na ovom mjestu i u ovim špiljama. Ovu Konstantinovu crkvu obnovio je Justinijan u 6. stoljeću. U njezinoj unutrašnjosti nalazi se 48 nevjerojatnih korinskih stupova od crvenog vapnenca, koji su izvađeni iz okolice Betlehema. Ulaz u crkvu mijenjao se kroz godine. Danas je vrlo nizak i zapravo se morate sagnuti da biste ušli unutra. To je ulaz iz osmanskog razdoblja i njime se željelo spriječiti da pljačkaši voze svoje kočije kroz crkvu. Također možemo vidjeti nevjerojatan nadvoj izgrađen u izvornoj Justinijanovoj crkvi. Možemo vidjeti kako je bio visok, veličanstven i lijep iznad velikog ulaza u ovu nevjerojatnu crkvu.
Možemo vidjeti kako je ovo područje bilo zaposjednuto tijekom srednjovjekovnog razdoblja. Ovdje zapravo možemo vidjeti luk kakvog su koristili križari. A onda vidimo kako je tijekom osmanskog razdoblja nadvoj ponovno spušten, tako da se zapravo morate sagnuti da biste ušli unutra. Sada ćemo ući u unutrašnjosti i istražiti područje špilje u kojem se navodno rodio Isus. On either side of the altar are narrow stone stairs that lead down to the cave below. S obje strane oltara nalaze se uske kamene stube koje vode prema dolje do špilje. Špilja je osvjetljena visećim svjetlima, a otvor u zidu označen je srebrnom zvijezdom s latinskim natpisom: Ovdje je rođen Isus Krist od Djevice Marije. This marks the spot of the manger, a feeding trough. To označava mjesto jaslica, hranilišta za životinje. Oko 2 kilometra izvan grada nalazi se selo Beit Sahur, gdje su izgrađene dvije zanimljive crkve na mjestu gdje su, prema tradiciji, pastiri noću promatrali svoja stada. And there were shepherds living out in the fields nearby, keeping watch over their flocks at night. A na poljima su u blizini boravili pastiri koji su noću čuvali svoja stada. Ukazao im se anđeo Gospodnji i Gospodnja ih je slava obasjala pa se uplašiše. Ali anđeo im reče: ne bojte se, donosim vam radosnu vijest o velikom veselju za sav narod. Danas vam se u Davidovu gradu rodio Spasitelj, on je Krist Gospodin. Ovo će vam biti znak. Naći ćete dijete zamotano u pelene gdje leži u jaslama. Veličanstvo noći Isusovog rođenja bilo je toliko sjajno da nebo nije moglo obuzdati svoju slavu. Anđeli koji su obično nevidljivi za ljudske oči otkrili su se pastirima koji su čuvali svoja stada ovdje na brdima izvan Betlehema. Gospodnji anđeo prišao je tim skromnim pastirima koji su pazili na svoja stada na istim brdima na kojima je pastir David čuvao svoja stada gotovo 1000 godina ranije i objavio im vijest o rođenju Mesije. Iako su to bili jednostavni, neobrazovani ljudi, razmišljali su o značenju biblijskih proročanstava i vremenu Mesijinog dolaska. Budući da više nisu mogli zadržavati svoju radost, ukazao im se Gospodnji anđeo i objavio im je da je rođen Krist. He prepared them, telling them not to expect to find this child to be born in the palace of Herod. Pripremio ih je rekavši im da ne očekuju da će to dijete biti rođeno u Herodovoj palači u predvorju hrama ili u raskošnim domovima bogatih Saduceja u Jeruzalemu. Umjesto toga, našli su ga zamotanog u platnu kako leži u jaslicama. Then unable to hold their joy back any longer, a great company of the heavens. Ne mogavši više zadržati radost, velika družina nebeske vojske zapjevala je pjesmu slave Bogu objavljujući: slava Bogu na visini, a na zemlji mir ljudima na kojima počiva njegova naklonost. Indeed, this Messiah born to the Virgin Mary. Doista, taj Mesija rođen od Djevice Marije donio mir na zemlju. Iako je Cezar August tražio naslov kneza mira, Isus je jedini koji može donijeti mir u ljudsku dušu. Je li velika družina anđela koja se ukazala pastirima ovdje na brdima izvan Betlehema bila ista ona nebeska svjetlost kojoj su mudraci bili svjedoci na istoku? Je li to bio isti povod koji ih je odveo na putovanje prema zapadu? Mudraci su bili učeni ljudi i okrenuli su se svojim drevnim spisima. Jedan od njihovih proroka s istoka bio je Balaam, čije je proročanstvo zabilježio Mojsije u knjizi Brojeva. Vidim ga, ali ne sada. Gledam ga, ali ne blizu. Iz Jakova će izaći zvijezda. Žezlo će se dignuti iz Izraela. Since Balaam was also from the east, they would have readily accepted his prophecy. Budući da je Balaam bio s istoka, mudraci su spremno prihvatili njegovo proročanstvo. Ubrzo su obavili potrebne pripreme, uzjahali svoje deve i slijedili zvijezdu koju su promatrali na istoku kako bi ugledali ispunjenje Balaamovog proročanstva. When they entered the holy city of Jerusalem, kad su ušli u sveti grad Jeruzalem, bili su zaprepašteni što rođenje kralja nije bilo na usnama njegovih stanovnika. Njihova potraga naišla je na ravnodušnost stanovnika i odbačena je sa sumnjom. Pogani traže židovskog kralja, ali njihov dolazak i pitanja nisu izbjegli istragu sumnjičavog kralja Heroda.
Taj paranoični kralj brzo je iskorijenio sve moguće kandidate za svoje prijestolje. Okupio je jeruzalemske mudrace i ispitivao ih pokušavajući saznati gdje se Mesija trebao roditi. Oni su odgovorili u Betlehemu, pritom su naveli riječi proroka Miheja. Ali ti, Betleheme Efrato, premda si mali među judajskim plemenima, iz tebe će mi izaći onaj koji će vladati Izraelom, čije podrijetlo potječe iz davnina i starih vremena. Tada se Herod susreo s mudracima, raspitujući se o vremenu nebeske pojave koja ih je pokrenula na putovanje. Rekao im je da pođu i pronađu dijete, a zatim da mu se jave kako bi i on mogao otići i pokloniti mu se. Nakon što su čuli kralja, krenuli su svojim putem. A zvijezda koju su vidjeli na istoku išla je ispred njih, dok se nije zaustavila nad mjestom na kojem je bilo dijete. Kad su ugledali zvijezdu, bili su presretni. Došavši u kuću, vidjeli su dijete s njegovom majkom Marijom. Pali su ničice i poklonili mu se. Tada su otvorili svoje blago i darivali ga darovima od zlata, tamjana i smirne. I upozoreni u snu da se ne vraćaju Herodu, vratili su se u svoju zemlju drugim putem. Kad su mudraci napustili Jeruzalem, za cijelo ih je zbunjivala ravnodušnost svećenika i naroda, kao i veliko kraljevo zanimanje. Ipak su bili presretni kad su ponovno vidjeli zvijezdu koja ih je vodila preko pustinje do svetoga grada. Sada ih je ta zvijezda dovela do same kuće u kojoj su boravili Isus i njegova majka. Ušli su u kuću, poklonili se i iskazali obožavanje kralju. Marija i Josip sigurno su razmišljali o smislu ovog posjeta i darovima, čija će važnost uskoro postati očita. Mudraci su došli posjetiti svetu obitelj najmanje 6 tjedana nakon Isusovog rođenja, jer je Isus već bio posvećen u hramu kad je imao 40 dana. Kad su mudraci otišli, anđeo je Josipu naložio da ustane i uzme Mariju i dijete, te da ode živjeti u Egipat. Darovi doneseni s istoka, zlato, tamjan i smirna, osigurali su novčana sredstva da je obitelj mogla otputovati u Egipat i tamo živjeti do smrti kralja Heroda. Bog je mudracima otkrio Herodove zle nakane i oni su zaobišli Jeruzalem na putu za svoj dom na istoku. Matej piše, kad je Herod shvatio da su ga mudraci izigrali, objesnio je i naredio da se ubiju svi dječaci u Betlehemu i okolici koji su imali 2 i manje godina, u skladu s vremenom koje je saznao od mudraca. Herod je bio toliko paranoičan zbog pomisli na suparnika da je naredio masakr sve muške djece mlađe od 2 godine u Betlehemu. To je dobro prikazalo njegov karakter. Na sličani način u naletu ljubomore naredio smaknuće svoje lijepe supruge Marijamne. Njezinog brata, velikog svećenika, dao je utopiti. Ubio je i trojicu vlastitih sinova, dvojicu od njih utapanjem. Budući da Herod nije jeo svinjetinu, Cezar August je ironično izjavio, radije bih bio Herodova svinja nego njegov sin. Neposredno ispred Betlehema, Herod je sagradio ovu nevjerojatnu tvrđavu, koja mu je služila kao ljetna palača, i nazvao je Herodijan. Njegovi su graditelji oblikovali planinski vrh u savršeni konus sa zemljanim bedemima visokim 50 metara. Ovdje su sagrađene 2 nevjerojatne palače. Jedna na vrhu tvrđave, koja je gledala na Betlehem, zajedno sa složenom blagovaonicom, sa stolom, triklinijem i rimskom kupkom. Druga palača nalazila se ovdje u podnožju i sadržavala je ovaj prekrasan bazen za uživanje njegovih gostiju. Dugo se vjerovalo da je Herod ovdje pokopan i arheolozi vjeruju da su sada otkrili njegovu grobnicu. Ovo je bila samo jedna od mnogih Herodovih palača tvrđava. Druge su bile Masada, tvrđava u pustinji iznad Mrtvog mora, Makarus na istočnoj strani Mrtvog mora, gdje je Herodov sin Antipa pogubio Ivana Krstitelja, i nevjerojatna zimska palača u Jerihonu s tvrđavom Kipros odmah iznad nje. Herod was one of the greatest builders of all time.
Herod je bio jedan od najvećih graditelja svih vremena, stvorio je najljepšu luku istočnog Sredozemlja i nazvao je Cezareja po Cezaru Augustu. Izgradio je golemi mauzolej nad špiljom Makpelom, gdje su u Hebronu pokopani Abraham, Izak, Jakov i njihove žene. Sagradio je i Antoniju, nevjerojatnu tvrđavu uz hram, i dao joj ime po Marku Antoniju. Osim toga, proširio je i obnovio hram u Jeruzalemu, koji je zasigurno bio najljepša građevina na zemlji. Sumnjičavi i paranoični Herod, s čijih je ruku kapala krv, nevjerojatna je suprotnost čistoći vjere koju su posjedovali pogani magi, koji su došli s istoka da se poklone novorođenom kralju. Matthew records that Joseph and Mary were living in a house with Jesus in Bethlehem. Matej bilježi da su Josip i Marija, kad su mudraci stigli, živjeli s Isusom u kući u Betlehemu. Kako su veliku vjeru imali. Bili su vjerni gospodinovi sljedbenici i poslušni učenici. Kad se anđeo Gabriel obratio Mariji, ona je rekla, neka mi bude kao što si rekao. Ona je imala jednostavnu dječju vjeru i pouzdanje u gospodina. Josipa je zbunilo izvješće da se djevojci s kojom je bio zaručen ukazao anđeo. Bio je zbunjen zbog njezine trudnoće, ali on je bio pravedan čovjek koji ju nije htio javno osramotiti. Stoga ju je namjeravao otpustiti kako bi mogla roditi dijete podalje od poruge cijeloga sela. Tada se umiješao anđeo Gabriel i Josipu objasnio plan koji je načinjen još prije stvaranja svijeta. To je dijete rođeno od Svetoga Duha. Doista, Josip je bio častan i pravedan čovjek. Budući da je bio vjernik, prihvatio je božansku zadaću. Progutavši ponos i prezrevši čast, dragovoljno je dopustio da se na njega i njegov brak s mladom suprugom Marijom navuče riječ skandal. Učenik Ivan imao je jedinstveni zaokret u izvještaju o jaslicama. Pišući iz grčkog grada Efeza gotovo stoljeće nakon toga, Ivan ne spominje svećenika Zahariju, pastire, mage, pa čak niti Josipa i Mariju. Započeo je svoj evanđeoski izvještaj ovako. U početku bijaše riječ, i riječ bijaše kod Boga, i riječ bijaše Bog. Ona u početku bijaše kod Boga, sve je po njoj postalo. Nevjerojatno. Ivan se svojim evanđeljem o Isusu obraća židovskom i grčkom svijetu, a izvještaj započinje koristeći izraz koji ima duboko značenje za obje kulture. U početku je bila riječ, i riječ je bila kod Boga, i riječ je bila Bog. I da netko ne bi pogrešno razumio ono o čemu govori, Ivan u 14. retku objašnjava kako je ta riječ, taj logos ili Božji um, postala čovjekom. Riječ je tijelom postala i nastanila se među nama. Dječešće koje je rodila Marija ovdje u Betlehemu, bila je riječ, logos, božanska sila koja je stvorila svijet. Jesus was not just a prophet born in Israel. Isus nije bio samo prorok rođen u Izraelu, on je bio onaj koji će vladati Izraelom, čije podrijetlo potiče iz davnina. Bio je zvijezda koja izlazi iz Jakova, koju je Balaam prorekao više od 1000 godina ranije. Isus je bio riječ, logos, Božji um, koji je stvorio sve što postoji i potom se utjelovio. Isus je više od proroka. On je više nego dobar učitelj morala. Sveto pismo govori da je on Bog. Dok je Cezar August proglašen knezom mira i spasiteljem svijeta, samo je Isus onaj tko doista može unijeti mir u ljudsku dušu. Jeste li dopustili božanskom Kristu da unese mir u vašu dušu? Iako su pastiri bili siromašni i neobrazovani ljudi, njihova su srca bila otvorena za Božje vodstvo. Molili su se za Mesijin dolazak. I anđeli su im se ukazali i uputili ih da odu u Betlehem i pronađu dijete kako leži u jaslama. Oni su poslušali, pronašli dijete i obradovali se njegovom dolasku.
Magi su bili neobrezani pogani koji su živjeli u poganskoj zemlji, ali ipak su tražili istinu. I kad je Bog otkrio veliko svjetlo na večernjem nebu, posavjetovali su se sa svojim spisima i krenuli na putovanje u daleku zemlju, gdje su pronašli dijete, pali pred njim i poklonili mu se. Tražili su istinu, a na Božje vodstvo odgovorili su slijedeći svjetlo. Kad je Božji duh progovorio tim ljudima, oni su odgovorili činom vjere. Imate li onu jednostavnu dječju vjeru i povjerenje koje je imala Marija? Ili ste toliko ispunjeni povredama i razočaranjem iz svoje prošlosti, da poput Zaharije prolazite kroz obrede štovanja, ali ne biste vjerovali niti da vam se u crkvi pojavi anđeo i kaže vam da će molitve koje ste molili desetljećima napokon biti uslišane? Ili ste poput Josipa, koji je vjerno slijedio Gospodina, iako zbunjen raspletom životnih događaja? Ili se ponekad ne možete suočiti s brdima i dolinama na koje nailazite? Unatoč poteškoćama, jeste li poput Josipa spremni nastaviti slijediti Gospodina, bez obzira na to što se dogodilo? Bitno je da postanemo učenici. Ponekad se možemo hrvati s pitanjima vjere i sumnje. Ponekad se možemo hrvati s razočaranjem i gorčinom. No ako smo istinski učenici, naučit ćemo razlikovati Gospodinov glas iznad nereda i buke života i tada ćemo njegovom milošću dobiti snagu i hrabrost da se pokoravamo njegovom glasu i slijedimo ga kamo god nas on vodio. Sve to dobro obilježilo Josipov lik. Nakon što su magi otišli, anđeo Josipu u snu naložio da pođe u Egipat i on je odmah ustao i počeo putovati na jug. Josip nije samo mogao čuti Božji glas i razlikovati ga iznad ostalih glasova, već je bio spreman poslušati taj glas. Kad joj se obratio anđeo Gabriel, mlada djevica Marija je odgovorila: "Neka mi bude kako si rekao." Marija, Josip, pastiri i magi bili su otvoreni prema Gospodinu. Zbog toga ih je Bog obasio svjetlošću svojega vodstva na njihovom putu i oni su se radovali. Želite li hodati stazom kojim je Gospodin vodio pastire? Želite li slijediti svjetlost njegovog vodstva poput maga? Želite li slušati njegov glas i pokoravati mu se kao Josip? Hoćete li odgovoriti poput Marije i reći: neka mi bude kao što si rekao? Pomolimo se zajedno. Nebeski Oče, od srca ti hvala na vjeri koju smo vidjeli kod Josipa i Marije, koji su bili voljni da ih vodiš, iako su zbog toga njihova ugledna imena bila obilježena skandalom. I Gospodine, hvala ti na vjeri koju smo vidjeli, pastirima koji su te tražili i kojima si poslao veliko svjetlo. Hvala ti na magima iz strane zemlje, koji su bili spremni slijediti svjetlost sve do Betlehema. Gospodine, pomozi nama da te slijedimo kamo god nas vodio. Molim te u Isusovo ime. Amen. Don't miss our next thrilling episode as we Ne propustite sljedeći uzbudljiv nastavak u kojem se vraćamo u Nazaret i slijedimo Isusa od Josipove stolarske radionice do rijeke Jordan, gdje ga je krstio Ivan Krstitelj. Now from here on the hills outside Z Betlehemskih brda želimo vam Božji blagoslov i Božje vodstvo. Shalom.